paralela točke P presjeca Balkanski poluotok u mjestima istog naziva. Banja u uvali Slano na Jadranu i Banja uz obalu Crnog mora. Zanimljivostima tu nije kraj. 10 kilometara južnije od Crnomorske banje smješteno je bugarsko ljetovalište Sveti Vlas. Ovaj su gradić u 2. stoljeću nove ere osnovali Tračani, a Sveti Vlas dobio je ime u 14. stoljeću po svetome Blažu, Vlahu. U njegovoj neposrednoj blizini nalazi se već 3000 godina naseljen Nesebar, poznati kao biser Crnog mora ili bugarski Dubrovnik. Okrenemo li se prema zapadu i pratimo paralelu Nesebara, stići ćemo u jadranski biser, Dubrovnik, kojeg već čitavo tisućljeće čuva Sveti Vlaho.